Evo, možemo polako zauzeti mjesta. Sve vas lijepo pozdravljam i želim zaželjeti dobrodošlicu u Baptističku crkvu Dubrava. Evo, na početku možemo ustati na uvodnu molitvu. Kriste, ja ti zahvaljujem na ovom danu i zahvaljujem ti na ovoj prilici da budemo opet okupljeni oko tvoje riječi. Ja te, Kriste, molim da svaka riječ, svaki stih, svaka pjesma bude na tvoju slavu. I molim te, daj nam mudrosti danas kada imamo i godišnju skupštinu, da stvarno znamo kako voditi ovu crkvu, da znamo predložiti prave ideje i podržati vodstvo u svemu. Amen. Evo, molio bi bend da izađe. Mi možemo ostati stajati dok slavimo. I prva pjesma kaže Hvalu daj. Come on.
Izvolite sjesti. Evo, oni koji me malo bolje poznaju, znaju da ja jako volim automobile i ne mogu si pomoći da ne podijelim neku priču vezano za automobile. Pa, naime, ovako, prije 64 godina svijet je postao puno sigurniji uvođenjem sigurnosnog pojasa sa tri točke, kakvog poznajemo danas u automobilima. I ovaj izum se još uvijek smatra najvažnijom svjetskom inovacijom u prometnoj sigurnosti i procjenjuje se da je spasio više od milijun života. Znači, godine 1959. Znači, ovaj čovjek koji je na slici, Nils Bohlin, koji je bio inženjer u Volvu, razvio je moderni sigurnosni pojas u tri točke. Iako je taj dizajn bio patentiran, tvrtka odlučila da će taj patent ostati otvoren
i učiniti ga dostupnim svim proizvođačima vozila na besplatno korištenje. Pa što stoji iza ovakve neobičajne odluke u biznisu? Pa jedan od direktora u Volvu, nakon obiteljske tragedije u prometnoj nesreći, odlučio da se mora ulagati više u sigurnost putnika u automobilima. I on je zaposlio upravo Nilsa Bolina, koji je bio do tada u avioindustriji. Kad su vidjeli što je izmislio, uprava Volva je odlučila da je taj izum toliko značajan da ima veću vrijednost kao besplatni alat za spašavanje života nego nešto od čega se može profitirati. Pa postoji jedan besplatni alat koji smo mi dobili na korištenje kako bi sigurno koračali kroz život na zemlji. A to je Biblija, Božja riječ. I mi često znamo citirati stih iz Psalma 119. Tvoja riječ noz je moje svjetiljka i svjetlo moje stazi. No, da li je to tako? Evo da se vratim na onaj sigurnosni pojas. Ljudi, iako znaju da je taj pojas na njihovu korist, za njihovu sigurnost, ne vole ga baš koristiti. Više ga vole ištekati. Žulja ih, smeta ih, ograničava slobodu u autu. I sad u novije vrijeme automobili imaju ugrađen iritirajući zvuk da te podsjeti, to je za tvoju sigurnost. I nekad se pitam, da li se mi tako ponašamo prema riječi Bože? Da nam stalno treba podsjetnik da otvorimo, da čitamo, koristimo u svom životu. Ono što smo dobili besplatno, da besplatno dijelimo. Kaže u mudrim izrekama, 3. Koji je put do mudrosti? Sine moj, ne zaboravljaj moje pouke i tvoje srce neka čuva moje zapovjedi, jer će ti produljiti dane i životne godine i podariti spokojstvo. Neka te ne ostavljaju dobrota i vjernost, objesi ih sebi oko vrata, upiši ih na ploču srca svoga. Tako ćeš steći ugled i uspjeti pred Božjim i ljudskim očima. Uzaj se u Jahvu svim srcem i ne oslanjaj na vlastiti razbor. Misli na njega na svim svojim putovima i on će ispraviti tvoje staze. Ne umišljaj da si mudar. Boj se Jahve i kloni se zla. To će biti lijek tvojem tijelu i okrepa tvojim kostima. Časti Jahvu svojim blagom i prvinama svega svog prirasta i tvoje će žitnice biti prepune i tvoje će se kace prelijevati novim vinom. Sine moj, ne odbacuj Jahvine opomene i nemoj da ti odmrzne njegov ukor, jer koga Jahve ljubi, onoga i kori, kao otac sina koga voli. Blago čovjeku koji je stekao mudrost i čovjeku koji je zadobio razboritost, jer bolje je steći nju nego steći srebro i veći je dobitak ona od zlata. Ja bih vas molio da ustanemo na molitvu. I ko ima na srcu? Bože, slavimo te i ovoga jutra za tvoju milost što smo ovdje, za tvoju riječ koja nam govori i opominje koliko te trebamo, koliko, Gospode, trebamo učiti tvoju riječ, biti u tvojoj blizini. O, Gospode, potakni svaki dan naše srce da razmišljamo da si ti jedini gospodar i spasitelj, da si ti dao svoje najmilije za naš grijeh. O Isuse, hvala ti. Hvala ti za svaku uslišanu molitvu. Hvala ti za sve blagoslove, Gospode. Često puta nismo ništa zaslužili, a ti nam sve daješ. Budi proslavljeni ovoga dana. Gospode, blagoslovi tvoju riječ, da stvarno možemo biti učenici tvoji. Blagoslovi i skupštinu poslije. Da, Gospode, znamo kako na ovoj zemlji vladati se, upravljati crkvom tvojom. Blagoslovi svakog brata koji će imati bilo kakvu dužnost. Daj mu mudrost i poniznost, jer to je najvažnije. Slavimo te, Isus, za tvoju milost u tvojem velikom imenu. Amen. Amen. Da, Oče, velika je privilegija biti u domu tvojeme. Da ti damo čast, slavu zajedno, da te veličamo, jer si ti toga dostojan. Velik si i moćan i silan Bog, da upućuješ nas na taj pojas tvoje riječi, da se vežemo
uz nju i da živimo po njoj i da činimo ono što si nam ti dao, naredio. Moje zapovjede i da vršimo. O, Gospode, hvala ti za tu divnu milost koju si pokazao u Sinu Isusu Hristu, našem Gospodu i Spasitelju, da možemo stajati kao tvoj narod, kao tvoja djeca. Mnogi nemaju tu privilegiju, mnogi su u patnjama, trpljenju. Pomogni mi, Gospode, da ustaju, da u tim trenucima prizivaju tebe kao Spasitelja i Otkupitelja. Divan si, veličamo te i kroz pjesmu, kroz molitvu i kroz riječ koju ćeš nam dati, daj da ne budemo samo slušači, nego izvršitelji tvoje riječi. Ja te to molim i zahvaljujem u Sinu ime tvoje, Isus. Amen. Vječni Oče, Bože naš, hvala ti na tome što si ti dao svog Sina, ljubljenoga Isusa Hrista, da umre na križu za naše grijehe. Hvala ti za tvoju riječ, Bože, što si nam je dao i što je ona jedina sigurnost, što je ona jedina istina i hvala jer se možemo čvrsto držati za nju. Gospode, evo pomozi nam da u ovom zadnjem vremenu možemo da stvarno zagledamo se u tvoju riječ više, da ne dozvolimo da bilo kakve brige ili bilo kakve stvari ovog svijeta nam pomute um, da nam skrenu pažnju, pa molimo te da tvoja riječ nas vodi, Bože. Tu smo jedino sigurni do tvojih nogu, u tvojoj blizini, u tvojoj prisutnosti i tu želimo biti, Bože, kod tebe, Isuse. Hvala ti na svemu novom danu što si ti pripremio tvoju riječ i želimo stvarno je ponizno slušati, primiti i izvršavati. Evo, blagoslovi nas u tvoje svete ime, Bože. Amen. Amen. Nebeski Oče, zahvaljujem ti za taj najdragoceniji dar, najuzvišeni dar, što možemo primiti od tebe, a to je život vječni u Isusu Hristu, tome ljubljenom Sinu, a našem Gospodaru i Spasitelju. O Isuse, oprosti, što često puta zaboravljamo tvoju žrtvu, tvoju ljubav koja ti je usmjerena na križ, gdje si uzeo naše grijehe, gdje si nas oslobodio i dao se nam vječni život. Pomozi da tvoja riječ koju se nam ostavio bude poticajna za naš svakodnevni život, jer vjerujem da je svaki imamo kod kuće i da možemo svaki dan u svakoj prilici ogledati nju i vidjeti tvoju volju za naš život. O Isuse, molim te, da tvoja crkva, tvoj narod, bude stup istine, ljubavi, vjere i nade. I da stoji na braniku Bože i da upozorava ovaj svijet na leti u provaliju, u propast. I da budemo zaista to istinsko svjetlo koje svijetli u tami i koje ga tama ne može ugoziti. Isuse, dragi, molim te za ovu zajednicu posebice. Posebice zajednicu ljubavi, zajednice vjere i poznanja nade u tebe. Da bi bili zaista Bože i dalje prepoznati po tome da ovaj svijet vidi da pripadamo tebi koji su na nebesima. I zato, Gospodine, želim ti od sveh srca zahvaliti još jednom da nas blagosilja duša naša i da ne zaboravlja tvoje dobročinstva koje si učinio za nas. Jer si nam oprostio sve naše grijehe. Ti si nam oprostio sve slabosti naše i pomažeš u njima. Ti, Gospodine, od propasti čuvaš život i krunaš naš dobrotom i ljubavom. Slava ti za to u ime Isusa Hrista, našeg Spasitelja, Gospodina. Amen. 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 Izvolite sjesti. Ja ću moliti pastora da posluži iz riječi, a djeca mogu na vjeronauke.
Danas ćemo se baviti Božjom ekonomijom ili Božjim gospodarstvom ili načelima Božje ekonomije. Mi imamo među nama ekonomiste, a svi mi smo na neki način upravitelji naših kućnih osobnih dobara. Ne zaboravimo, nisu naša. U trenutku kad se postavimo, kao što se zadnji put rekao, u trenutku kad se postavimo da su sva dobra naša, pravimo prepreku između onoga koji nam je darovao i nas koji primamo i onda će se dogoditi da ono što mi prisvajamo se iscrpi, ali novo ne dolazi. I tu nastaje problem u našoj ekonomiji. Temelj Božje ekonomije je što? Ivan 3.16. Bog je tako ljubio svijet. Što je napravio? Davo je sina svojega. Srž, temelj Božje ekonomije, prožete Božjom ljubavlju je davanje. I znate, to je, još reći, otvorena vrata uvjet za stalno primanje. Daješ, primaš i ti postaješ ono, znate, treba tu iskusiti, ono što sam rekao, postaješ izvor žive vode. Znači, nikad ne presušiš. Stalno teče, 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 teče i uvijek ima. Kako teče, tako dolazi, kako teče, tako dolazi i onda ti nikad nije dosadno. Znači, imati sve više naslov moje teme, ali ćemo rastegnuti morat na nekoliko, ali danas imamo skraćeno vrijeme. Ne želim to sabiti na brzinu, jer ovdje sam istakao tri naglaska, tri glavne točke kako doživjeti u praksi ovo imanje sve više. Makar je to nama nelogično. Nelogično je nama ljudima, našem ljudskom umu, Božja logika koja temelji imanje na davanju. A mi kažemo, moram uzeti da bi imao. Moram planirati određeni profit s onim što imam i tako dalje. A Gospod kaže, ne, kod mene je suprotno. Daješ li, imat ćeš. Ne daješ li, nećeš imat. I onda se tu zbunjujemo. I pročitat ćemo tekst koji će nas voditi u razmatranje. Kaže ovako, izreke 11, to sam već čitao više puta, izreke 11, 24, 25, kaže sljedeće. Pazite, pratite riječi. Tko dijeli obilato, što kaže? Sve više ima. Tko škrtari, taj je siguran. Sve je siromašniji. Ponovit ću. Tko škrtari, sve je siromašniji. Podašna ili darežljiva duša nalazi otkripu. I tko napaja druge, sam će se napojiti ili sam će biti napojen. Ovo je srž Božje ekonomije. I rekao sam, suprotstavlja se našoj ljudskoj logici, jer mi smo iz naraštaja u naraštaj prenošeno da moramo stjecati, stjecati i stjecati. Ja sjećam, meni moj djed govorio, ako tijekom svog zemaljskog života nemaš obitelj, kaže ženu i djecu, ako kaže ne stekneš barem stan ili kuću, ako si radom ne ishodiš mirovinu, kaže uništio se si život, ništa nisi postigao. Ljudski gledano to tako je i to je pohvalno. I takav je cijeli najvećem sustav u svijetu, da sadašnjim radom se osiguravaš budućnost u starosti kroz mirovinu, makar sad se ti sustavi pomalo mijenjaju. Jer umirovljenici sve dulje žive, kalkulatori su procijenili da trebaju primati mirovinu 10-15 godina, a imate umirovljenika koji primaju mirovinu možda duže nego što su imali radni vijek. I onda ovdje kažu, nešto tu ne štima, kaže, sustav je opterećen, mi ne možemo toliko ljude. Pa evo onda, a gledao sam dokumentarac o Japanu, gdje su rekli da preveliki broj ljudi je već predugo žive. Kažu oko 26,5 i 11, znači oko 36% ljudi, znači više od trećine ukupnog stanovništva su ljudi iznad 65 godina.
uživatelji razne mirovine i povlace, rekli su to tako neće, moramo smisliti način kako smanjiti broj primatelja ili smanjiti iznos primanja. I onda kažu da će ljudima se ponuditi ono što je bilo u Japanu, da, kako kažu, humana smrt. Kaže, drugačiji sustav neće izdržati. Njemački sustav, naš da ne govorim, naš ne znam kako funkcionira, Bogu hvala na čudan način, ali svjetski sustavi lagano posustaju. Tko se pouzdao to? Doživjet će razočarenje, doživjet će strah i tjeskobu, doživjet će muku kako nastaviti svoj život. Međutim, tko se prepusti Božjoj ekonomiji, koji uđe u srž Božje ekonomije, Božje gospodarstva i gospodarenja, taj će imati, ovo što sam rekao, sve više, više i više. I onda Pavao tamo kaže u Solunjanima, kaže da, Bog vam može dati više nego li vam stvarno treba. Prvo, zadovoljit će svaku vašu potrebu. Daće vam više da imate za koje god mu drago ili dobro djelo. U Rimljanima kaže riječ Božja, kada ti je dao svoga sina, kaže, kako li neće sve ostalo? Neki prevodi imaju dodatak, kaže, koje je manje vrijedno od samoga sina. Kako li neće sve ostalo? Znači, Božja ekonomija je davanje. I sada mi moramo nadići taj problem, tu prepreku našeg ljudskog poimanja i razmišljanja. Gdje smo mi naučili stjecati, i to stečeno smo naučili nekako držati. Držati. I onda kad to držimo, muku mučimo kako to ili oploditi, ili kako da ostane to što smo stekli, da ostavimo svojim nasljednicima. Jedan pastor stari rekao ovako obiteljima koji imaju više djece. Kaže, roditelji, nemojte se truditi osiguravati vašoj djeci, ne znam, stanove, kuće, neki bankovni računi, ne možete i da hoćete. Ono što napravite, molite Boga da vaše djeca postanu njegova. I tada će se Bog pobrinuti za njih. On je vama njih darovao, vaša zadaća je da ih usmjerite i date njemu, i onda se on, kaže, brine za njih. I vi ste, kaže, napravili najbolje što ste mogli u svome životu. I to je istina. Evo, roditelji, ako bi tako razmišljali, ne grčevito, joj, moram ja svom djetetu osigurati stan, kuću, vozilo, ne znam, neku startnu poziciju i tako dalje. To su sve naše ljudske razmišljanja koja su normalna u ovom svijetu. Ali ljudi, normalnost ovog svijeta nije normalnost djece Božje. Mi trebamo biti iznad ovog svijeta. Isus je rekao, ja sam jači od onoga koji je u ovom svijetu. On onako ne može protiv mene ništa. Znači, naša logika, naše razmišljanje treba biti formirano Božjom logikom, Božjom ekonomijom i Božjim načelima. Tada doživljavamo jedno rasterećenje, tada doživljavamo taj mir u sebi, tada doživljavamo tu radost, tada doživljavamo tu sposobnost, to su sljedeće točke, da jednostavno ćemo od cijelog srca davati. To ne znači sada, evo, ja sam dobio svoju, ne znam, plaću, milodar, što god da je, idem sad od čovjeka do čovjeka, evo ti 50 eura, evo ti 10 eura, evo ti 20 eura. To nije to. To nije to. Isus nije sve ljude s kojih se dotakao, s kojima razgovarao, nije ozdravio. Nije uskrsnuo sve mrtve. Nije izliječio sve bolesne. Nije utješio sve žalosne. On je znao s kim treba razgovarati, kome treba dati, s kime provesti vrijeme i kome što učiniti. Znate zašto? Jer on je božanski. Ono božansko savršeno kada te vodi. Ona ti znaš kada, u kojoj mjeri i kome što učiniti. Znate, mi imamo tendenciju da izaberemo ljude koji su nam simpatični ili, ne znam, neko nam kaže, pa onda jedno vrijeme skupljamo, trudimo se i tako dalje. O tome Božja ekonomija ne govori. Kaže, Bog je dao. Znači, ono što se treba dogoditi u djetetu Božjem je imati izgrađenu vrlinu darežljivosti. Što kaže tamo drugim Korinčanima? Koga Bog ljubi? 9. poglavlje. Dragovoljne, neki prijatelji kažu vesele darivatelje.
darovatelja, kako god hoće da sada se lome ti, naš hrvatski jezik trpi, kak se kaže, promjene, traži se najbolji mogući izrazi. Znači, vesele ili dragovoljne darivatelje, kaže, Bog ih ljubi. Imamo u govoru na gori evanđelju po Mateju, kaže, izjava, kaže, budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. I onda on tamo daje dodatno pojašnjenje. Kaže on, jednako daje kišu i sunce, dobrima i zlima, pravednima i nepravednima. On ide korak dalje, kaže, ljubite svoje neprijatelje. Mi nalazimo sve težim ljubiti jedni druge ovakvima kakvi jesu. I onda onaj s kim je lakše, s njim ću biti učestalije, izmjenjivat ću misli, ideje, druženja, tako dalje. Onaj koji mi nije baš po mojim standardima, njega ću samo najnužnije. Znate, ja se pitam, ako već tu ne možemo kao ljudi, kao djeca Božja, jedni s drugima onako od cijeloga srca sa uživanjem družice, a kako ćeš tu osobu gledati vječno u kraljevstvu Božjem? Jer ćeš reći, Bože, ako si meni dao, ne znam, kuću u centru Jeruzalema, molim te, daj njemu tamo na periferiji da se češće ne susrećemo. Će biti takvi zahtjeva u kraljevstvu Božjem? Neće. Davanje, davanje i davanje. Znate što je riječ Božja kaže? Bogu naša materijalna dobra ne trebaju. Kaže, cijela je zemlja moja i sve što je na njoj. Da ja sam je stvorio. Bogu ne treba tvoj novac, Bogu ne treba tvoja hrana, Bogu ne treba tvoja odjeća. Ali on hoće da u tebi kao njegovom djetetu, koji prezentiraš njega, da bude izgrađen njegov karakter, karakter darežljivosti. I kad Bog vidi da ti jesi darežljiv, onda će biti kako otjecanje, tako i dotjecanje. Presušiti nećeš nikada. Zapamtite, presušiti nećeš nikada. Samo onaj ko pokušava zadržati da ne otječe od njega prema drugima, doživjet će ustajalost. Što se događa kasnije? U mirisima nećemo govoriti, smradovima isparavat će. Znate, voda koja cijelo vrijeme stoji na mjestu, što se događa? Isparava. I na kraju ostane talog. Osiromašio si. I opet imamo problem. Naša ljudska logika. I sad dolazimo na prvi korak, a on je da bi se dogodio stav darežljivost u meni, da bi se dogodilo da sam iznutra izgrađen takvim, a to čini on svojim svetim duhom, ti sam sebe ne možeš napraviti darežljivim. Jer čovjek je po prirodi padom u grijeh sebičan. Sebičanstvo kaže meni, prema meni, za mene i sve oko mene. A darežljivi kaže od mene prema drugima. On mi je stalno na umu. On je važniji od mene. On je bitniji od mene. Došao sam radi njega. Pa Isus je to rekao, ja sam došao radi vas. Isusu nije bilo teško biti sluga. Ja sam došao služiti vama, ljudi. Sve što Otac namijenio da vi primite, kroz mene i po mene ćete primiti. Moj Otac je odlučio po meni dati vama i sadašnjost i vječnost. I to ne škrto, nego obilato. I znate, to je puno puta problem u našim kršćanskim životima. Prvo, ono, ponovit ću, to ću nabija da nas ubije, da nam se ureže u naše umove i da nas motivira na razmišljanje. Prestani se ponašati i živjeti da kao da su sva materijalna dobra koja imaš tvoja. Kada to prestaneš, znate što se događa prvi korak? Počinješ se lagano odvezivati od njih. Nisu više zalijepljene za tvoje srce, ali tvoje srce nije zalijepljeno za njih. Drugo, ako ti je Bog dao više nego li treba, dao ti je s razlogom da budeš kanal dobrote prema potrebitima. Ako li to zadrži za sebe, onda je došlo do izdržaja koja mana? Sebičnjaštvo.
Znate, mi kad neko doživi povećanje, ne znam, prihoda, onda odmah planira, joj, vidiš, dobro je došlo. Trebam, ne znam, promijeniti namještaj, ovo je već prestar, nije u mori. Trebam možda kuću nadograditi, trebam vozilo. Trebam, ne znam, mogu planirati godišnji i tako dalje. Mogu planirati skijanje, sunčanje i ne znam što sve. I to sve nije loše. A znate što je loše? Što sve što sam primio od njega usmjerio sam prema sebi i na sebe. I Bog to vidi. I Bog to vidi. I on u tome ne nalazi zadovoljstva. A znate li Božja ekonomija? Ako sam ja tebi dao, i ako ti od cijelog srca prosljeđuješ dalje, ja ću ti dati više nego li ti treba. Ne znam, ste čitali George Millera koji je otvarao sirotišta. Ste čitali knjigu George Millera koji je otvarao sirotišta? On je rekao ovako i njegovo načelo je bilo: nikoga nikada neću pitati za novac. Jedan detalj mi se jako urezao, između ostalog u knjizi, kad stavili su tanjure na stolove, a on zna da hrane nema. I djeca sjede oko stola i kažu, evo, tanjuri su tu, a gdje je hrana? On je rekao, Bog će se pobrinuti. I ono kaže, što ne treba činiti? Kaže, idemo se moliti Bogu. I dječica klopile ručice i on zajedno s njima se moli Bogu. I tijekom molitve on čuje kucanje na vratima. Kad su završili molitvu, on otvori vrata, a hrana je bila vani u nekoliko vreća. Ne samo za tu večeru, nego za nekoliko sljedećih dana. I znate, George Miller imao jednu želju. On je rekao, Gospode, povjerio si me u tešku zadaću. I hvala ti, ali imam jednu želju. On je volio putovati, ali nije mogao. Kad je došao ono u vrijeme mirovine 60 neke godine, znate što je rekao na kraju? Bog mu je omogućio da je obišao više od 60 zemalja svijeta. Što hoću reći? Kada si ti vjeran Bogu, kada ono što ti je on dao prosljeđuješ dalje, onda će on ispuniti takve želje tvog srca. Možda si ne zna žarko željela da posjetiš Ameriku i nikako se ne dogodi. A si vjerna ili vjeran onome što ti je Bog povjerio? Gospod kaže, vjeran sam bi bio, vjerna sam bi bila, e sad ću te nagraditi. Idemo na Salomona. Što je rekao Bog Salomonu? Ili Solomonu? Što je Bog rekao njemu? Kada si tražio mudrost, nisi tražio dugi život, nisi tražio bogatstvo, nisi tražio ne znam što. Blagoslovit ću te izvanrednu mudrost, što to zovem božanskom mudrošću, ali uz to dodatno ću ti dati i bogatstva, i utjecaj, i slavu, i moć. To je Božja ekonomija. To je Božja ekonomija. On je tu, učinio te tvojim, priliku ti daje, samo tebi se treba dovoljiti taj klik. Da kažeš, Bože, dosta, neću se više baviti samo sobom. Neću se više baviti sobom. Neću samo gledati sve prema sebi. Znate, mi uvijek računamo i isplaniramo. I onda kad napravimo planove za cijeli mjesec dana i da nešto ide u sljedeći mjesec dok ne dobijemo sljedeću plaću, i onda ne daj Bože, ako se dogodi da neko kaže daj skupljamo za nekoga, za nešto daj ovdje, daj ondje. I znate, mi dajemo i to obično budu manji iznosi. Ne znam da li se neko zaletio da kaže da ću pola svoje plaće, evo ne znam, za potrebe crkve ili nekog drugog. To nam ne pada na pamet, nego onda gledamo ono, kalkuliramo. I znate, Gospod to vidi. I on kaže, čovječe, sve što imaš, sve unutra čega se odvija tvoj život, sam tvoj život, to je moj dar tebi. I kako je tebi sada teško od onih mojih dobara koja sam te dao, tebi je teško otkinuti i dati od srca za ono što, ne meni, to je opet za sve vas zajedno. To je za moju kuću. O tome ću govoriti kad dođemo na desetinu. Zašto opće desetina je bila od Boga zapovijedana? Nije samo iz hira. I znate, sad ću povući paralelu, kad mi je došlo na um,
Ako je Bog u starom zavetu zapovedio desetinu, znači Bog je procenio da se 90% ukupnih prihoda može živjeti. Znači, ako rezano imaš 1000 eura plaću, ako 100 eura daš, Bog je rekao sa 900 eura ti možeš više nego dovoljno. Ali, gospode, pojavila se nenadana potreba. Sve je poskupjelo, moram i ja voditi računa o tome. I znate što? Kada mi prezremo Božju ekonomiju i počnemo ovo svjetsko prakticirati u našim životima, mi prvo počinjemo siromašiti iznutra. Znate li kako počinje siromašenje? Nezadovoljstvo. Nisi više zadovoljan. Drugo, nikad dosta. Pa nikako me ne dostigne. Koliko god da planiram, na koji god način da okrenem, nikako me ne dostigne. Znate, ima ljude za koje sam čuo u vremenima onim, kaže, ono, u Jugoslaviji, kaže, ona od jednog dinara napravi dva. Znači, neko kaže, ne znam, kune napravi dvije, tako dalje. Ono drugi kaže, ma daj. A to i takako je. Sve počinje tu i tu. Kad doživiš prosvjetljenje, da ovo što kaže riječ Božja, tko daje obilato ili dijeli obilato, sve više ima. Tko škrtari, sve je siromašniji. Siromaštvo počinje iznutra. I kasnije se reflektira na vanjštinu, ali tada je već kasno. Tada je već kasno. Podašna duša nalazi okripu, tko napaja druge, sam će biti napojen. Što su se rekao, tko potrebito da čašu hladne vode u moje ime, što će biti? Imaće nagradu gore. Prošli put sam govorio o tome, da ne ponavljam. Prvi korak, prvi uvjet da bi se Božja ekonomija postala naš način života je da steknemo, ponovit ću, da steknemo povjerenje u njega. Ne u okolnosti, ne u ono što imamo, ne u sposobnosti, znači ne u dobra i darove, nego u darivatelja njega. To je najteži korak. Mi svi lakonski ćemo izjaviti vjerujemo. I onda kad ono ljudi još potiču, kad ima ono sada popularno, kako kažu, molitva spasenja, molitva pokajanja, znate, onda čovjek ne moli svoju molitvu, on moli tvoju, čuje tebe, kaže, ponavlja za mnom. Mislim, ja ne znam odakle ljudima takve kreativne ideje. I onda nakon toga digni ruku, ispovijedaj, ti si spašan. Kao što ono kaže, ispovijedaj da se zdravi. Ako osjećaš bol, ispovijedaj da se zdrav, zdravlje će doći postupno. Nemoj se ti voditi prema osjećajima. A ti ideš, joj, bože, joj. Tu si malo skakutao pod, kak se kaže, nadrilanošću, adrenalinom, ovdje emocijama, izi dođeš doma, slomljeniji si. I onda oni kažu, brate, nemaš vjere. Što smo mi ljudi lukavi? Imati povjerenje u njega. Znate, ako ti doista stekneš povjerenje u njega, vjeruj mi, doživjet ćeš oslobođenje od materijalizma kao cjeline. Oslobođenje! A to će te voditi ka tome da ćeš, neće biti vezan za ništa što imaš. Neki su rekli ovako, propovjednici, kad je auto stari pokvaren, kaže, Bog je procenio da je vreme za novi. A što ako Bog kaže, ne, ne, ja ti mogu dati novi, pa ćeš ti dati njega onome, on ima veću potrebu od tebe. Kaže, Bože, jedva sam čekao novi, kako sada ga dam njemu? Oj, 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 djeco Božja. A Gospod kaže, ako ti njemu daš, ja ću tebi dati više od toga. A joj, ko će to? Povjerenje u njega. Ne žuri se deklarirati Bogu da mu vjeruješ, ako on vidi u tvom srcu da mu ne vjeruješ. E tada množiš grijeh na grijeh. Varaš sebe i gubiš. Jer bez vjere je nemoguće ugoditi njemu, ljudi. Steći povjerenje u njega znači poznavati ga.
znati ga. Kao što znaš sebe, kao što znaš svoga partnera, kao što znaš svoje prijatelje s kojima se družiš, do koje mjere ići, na koji način komunicirati, kako se ponašati, poznavati ga u dušu, kako se ono kaže. Tko takvim poznaje Gospodina, taj je slobodan od bilo kakve vezanosti, bilo čime i bilo kime. Taj je doista slobodan. I takav čovjek je spreman dati sve što u tom trenutku primi, dati će jer zna da Bog će ako treba sa neba spustiti. Prošli put sam citirao, parafrazirao Malahiju. Što je rekao Malahiji? Kaže, vi se toliko brinete za vaše kuće. Opskrbljene su, obnovljene su, napunjene su, a moj dom zjapi prazan. I onda njih izaziva. Evo, ja vam sad dajem priliku, kaže, moja Božja ekonomija. Kaže, prvo napunite moju kuću. Prvo dajte u moju kuću. A kaže, onda me testirajte. I to će biti moj upis kojim ću danas završiti, što sljedeći put nastaviti. Kaže, onda me testirajte. Neću li otvoriti nebeske ustave? To nije kapaljka, to nije na kan, to amper ili kako god. Ustave, znači otvaram sve prepreke i to počinje teći da ti ne možeš ni primiti koliko to dotiče. Tad me testirajte. I ako ti kažeš da mu vjeruješ, on kaže, dobro, ti si rekao da mi vjeruješ, sad ću malo tebe testirati. Hajde daj ono što sam ti ja dao, daj to njemu ili njoj. Znate, Bog kaže, ne moraš ti njemu, Gospode, gdje da stavim, gdje imaš ti svoj trezor? On kaže, Oliver je moj trezor, stavi u njega. Štef je moj trezor, stavi u njega. Ana je moj trezor, stavi u nju. Ne znam, stavi u njega. To je moj trezor, stavi u njega. Ali Gospode, znaš, nije mi baš po volji, nemam s njim baš dobre odnose, pa on ima više nego ja. Ne, ja sam te rekao da staviš. Ti pitaš gdje je moj trezor, gdje da staviš to što sam ti ja dao. Ja ti sad govorim gdje da to napraviš. I onda kad to napraviš, testiraj me, neću li biti vjeran onome što sam rekao. Daću ti više nego li stvarno trebaš. Jer znam, ako ti dam više od prethodnoga, da ćeš i dalje dodatno više činiti dobra. Da ćeš i dalje biti darežljiv. Da ćeš i dalje biti protok mojih dobara. Ne onaj koji ih zadržava. Znači, prvi korak je steći povjerenje u njega. I znači, nabrojiti samo korake i tu ću završiti. Sljedeći je, kada stekneš povjerenje u njega, to u tebi rađa, stvara vrlinu darežljivosti. Znači, stalno ti jesi takav. Treći korak iz toga je da se to pretače u praksu. I onda ću vidjeti što to znači u praksi. To nije ono što mi učestalo radimo, pomirujemo vlastitu savjest, to je daleko od toga. Ja ću tu danas završiti. Znači, sljedeći put nastavljamo što to znači stvarno steći povjerenje u njega. Onoga koga ne vidiš. Ali on kaže, mene ne vidiš. Što je rekao tamo Ivanu nakon diskusije sa Tomom? Što je rekao Isus? Kaže, blago onima koji ne vide, a vjeruju. Blago tebi ako povjeruješ u načela Božje ekonomije. Imaćeš sve više i više i više. Amen. Gospodine, hvala ti za ove trenutke. Hvala ti za tvoju riječ koja nam je stalno dostupna. Ali ono što te molim, Bože, evo, osvijesti u svima nama, da doista pristupamo tvojoj riječi kao stvarno tvojoj riječi, božanskoj. Ovo riječi koju si nam ti dao najveće blago, ta riječ kojom ti stvaraš, ta riječ kojom ti daješ život, ta riječ kojom ti prosvjetljavaš i najtamnijega, ta riječ kojom ti podižeš čovjeka pred sam tvoj tron i u nebo. Bože, ti si nam ju dao. Evo, molim te da se svakom od nas dogodi jedno takvo ganuće, takvo poštovanje,
takav pristup da tako njoj pristupamo. I da je ne uzimamo za olako, nego da vjerujemo svemu onome što ona kaže. Jer to je da i amen. Jer ti si vjeran onome što si rekao. I sebe se odreći ne možeš. I hvala ti što ti isključivo djeluješ, činiš i ostvaruješ tvojom riječju, tvoje djelo u nama i kroz nas prema drugima. I učini nas da budemo kanali, potoci, rijeke tvojih dobara, bližnjima oko sebe i da naš život bude doista uklopljen u načela tvoje ekonomije, a to je darivanje od cijeloga srca sebe i svega što si nam ti darovao. U ime tvoje molim i zahvaljujem. Amen. Dok pijamo pjesmu, darivat ćemo kolektu. Thank you.